Nakon nekoliko uspješnih projekata koje je realizirao u Hrvatskoj kao što je onaj na uređenju terapijskog parka u sklopu psihijatrijske bolnice Rab ili učeničkog doma pod Murvice, Društvo Rijeka 2020 -20 u sklopu svog zelenog vala ponovo dovodi eminentnog krajobraznog arhitekta Daniela Winterbottoma koji će raditi na uređenju terapijskog parka u krugu Riječkog KBC-a govorimo o bolnici tu ima puno stresa ljudi nisu tu zato što žele nego zato što moraju tu oni čekaju svoje nalaze ili njih čekaju njihove obitelji želim ovamo vratiti radost nadu učiniti park zanimljivim cilj je stvoriti poštujući povijesni značaj prostora bolničkog kompleksa novo mjesto koje će prezentirati novu budućnost i biti otvoreno svima odnosno postati prostor cijele zajednice to je zeleni val koji dolazi iz jezgre grada i to je dio veće slike u kojoj ozelenjavamo rijeku za prijestolnicu kulture, za zajednicu, za sve. U ovom projektu, nastavljajući dobru praksu KBC-a koji je na uređenju svojih zelenih površina za poslje osobe s invaliditetom, Rijeka 2020 -20 želi angažirati cijelu zajednicu, od profesionalaca i komunalnih društava pa do samih građana koji su spremni svojim volonterskim radom podržati uređenje zelene površine u sklopu bolnice. U principu se već stvara jedna lijepa zajednica koja će koristiti prostor, osim naravno pacijenata koji su naša prva fokus grupa, a onda i šire građanstvo. Terapijski park u krugu KBC Rijeka biće dovršen za otprilike godinu dana.